Puno buka ovih dana diglo se oko 7. točke dnevnog reda. Odluka o prodaji nekretnina u vlasništvu grada Slavonskog Broda. Niti u dnevnom redu, niti u prilozima se ne vidi sudbina brodskih obitelji koje se nalaze na spornom području. Koja je alternativa? Odvjetnica obitelji Fidani tvrdi da će se danas biti pravno utanačeno pravo prvo otkupa, te će pored toga izdvojiti spornu česticu te namjene, dok brojni državni mediji poput te portala ujutro navode da imate spremnu zamjensku nekretninu. Jedino što jasno vidljivo iz dnevnog reda da je rješenje donedavno nije ni postojalo. Molim vas da pojasnite situaciju. Ja bih rekao da prvo nije istina da nije postojalo rješenje, jer mi smo u stvari, znači gospodinu Fidaniju prije 2 godine kad je došlo do one prodaje licitacije tog zemljišta, tad se na kraju utvrdilo da uopće nemaju nikakve ugovore, nikakve dogovore sa gradom. Mi smo tad prvi, znači mi smo prva gradska služba koja je onda riješila pitanje te obitelji i sklopili s njima ugovor o najmu prostora, što znači ako smo tad sklopili taj ugovor, mi smo tad vrlo jednostavno mogli zanemariti sve ovo. Znači mi smo tad sklopili s njima ugovor o stanovanju u tom prostoru, što znači ako se i bude bilo što događalo da bi mi onda u svakom slučaju razgovarali s obitelji Fidani i pokušali riješiti njihov problem, znači stambenim zbrinjavanjem. Što će točno biti? Znači ovo što se danas donosi se odluka da se taj prostor može prodati. Znači ja po zakonu moram tražiti dozvolu prije svega od gradskog vijeća da mogu jednu nekretninu koja je u vrijednosti iznad 1 milijun kuna ili koja je u vrijednosti iznad 0,5% proračuna, to je zakonski, moram tražiti odobrenje od gradskog vijeća. Da li će prodaja ići sad ili za 5 godina, to je sad nebitno, ali u svakom slučaju obitelj Fidani će biti zbrinuta na najbolji mogući način i za njih i za grad. Znači, mi smo spremni riješiti pitanje, obavili smo razgovor s obitelji Fidani i najvjerojatnije će se tu ići na izdvajanje čestice na kojoj se nalazi sama zgrada. Znači oni će to moći sami otkupiti? Oni će to moći sami otkupiti, oni imaju pravo prvokupa zato što se nalaze već u prostoru i nalaze se dugo godina i imaju ugovor s nama. Znači, mislim da će čak danas u ovoj točci biti i taj dio, a kad se raspiše natječaj, znači obitelj Fidani ima pravo prvokupa, ako je neko s povoljnijom cijenom, oni moraju pristati na tu cijenu. Ili ćemo rješavati onda na drugačiji način, a to je da im pronaćemo neki stan gdje bi ih prebacili u taj stan. Znači, ne radi se ništa na štetu građana grada Slavonskog Broda. Problem je samo taj što je ta obitelj tamo recimo 40 godina, a nikad nije riješila pitanje uopće svog življenja u tom prostoru. U dnevnom redu vidimo da je nekoliko zemljišta spojeno kao jedno, znači za prodaju jedno. Razlog toga? Razlog toga je da ne dobijemo tamo nekvalitetan projekt. Znači, ako vi prodajete po onim parcelama, koliko ima, neke su puno manje parcele i to. I ako idete u tu prodaju, onda vam se može dogoditi da ja nemam novca, ja ću naprijed sebi da kažem obiteljsku kuću. A onda će kraj mene nići, ne znam, nija zgrada sa 5 katova. Samo je to razlog, znači da se objedine sve čestice i da se napravi jedan kvalitetni projekt. I tamo je M zona, znači blizina tržnice, znači cilj nam je da to uzme netko ko stvarno može izgraditi i napraviti ovaj projekt kako će biti dvoličan grad. A sve zanimaju kuloarima kruže nekakve priče o nekom tajnom kupcu, da li on uopće postoji? Ne, nikad ni za jedno zemljište u gradu Slavonskom Brodu nije postojao kupac. Mi smo tad imali za ovu česticu od 4000 kvadrata ponudu od 10 milijuna kuna. Sad po sudskom vještaku procjena cijele ove parcele, u stvari objedinjenih ovih parcela kojih ima više, je negdje, mislim, 15 milijuna i nešto. Znači, nema kupca, kupac se pojavi ili ne pojavi. Znači, mi ako budemo išli u raspisivanje, a prije svega, znači, idemo u raspisivanje čisto zbog izgradnje pojedinih projekata koji su bitni i važni za grad Slavonski Brod, konkretno ovdje mislim na bazene. Ja sam prošle godine, znači, imao odobrenje od gradskog vijeća da mogu prodati zemljišta 15-20 milijuna kuna, tako i ove godine. Znači, evo, za kraj, znači u slučaju da investitor, znači kupac, bude nekakav trgovački centar. Evo, danas usvajamo i odluku o kapitalnom, znači natkrivanju gradske tržnice. Da li je potrebno i u centru grada, dobili smo i Lidl, da sad dobijemo možda Mercator ili nekakav drugi centar, odnosno odmah pokraj gradske tržnice? Ja ne vjerujem da ćemo mi tu ići na trgovački lanac, u svakom slučaju to bi dobro došla jedna kombinacija poslovno stambene zgrade po meni. Znači, prostor je idealan da se nasloni dalje na one zgrade koje idu u nizu prema Janjom Mlinu, tako da i ako budemo išli u to, i ako prodamo, gledat
gledat ćemo da taj ko kupi da možda izgradi i podzemnu garažu, jer na taj način bi olakšao i promet i sve ostalo tu oko tog prostora.